oprosti svim Pilatima prošloga i ovoga našega vremena, oprosti nam sve što sagriješi smo. Oče Tvoj Sin, Isus Krist, naša je uskrsnuće i život. Pomozi očevima, majkama, djeci i mladima da prihvate svoje križeve. Daj nam snage da možemo gledati naprijed i poput Tebe uporno i ustrajno ići putem istine i pravde. Čovjekove dobre duše, kada je Isusu pomoć bila najpotrebnija, kada su ga svi odbacili, došla je pomoć. Jer si svojim svetim krivom.